Moderan, jednostavan dizajn strogih geometrijskih linija savršeno se uklapa u interijer koji ima ovakav pogled. Jer kad imaš osjećaj da ti je cijeli grad pod nogama, onda priči nedostaje samo suvremena tehnologija. I da, upravo nje u ovom domu ima na pretek. Mozak se nalazi odmah na ulazu i diskretno se sakrio iza vrata s ogledalom. Cijelom se pričom upravlja putem tableta ili pametnih prekidača. Stalno oslikava neke moje interese osobne, pa kako volim tehniku, tako sam naravno i išao na automatizaciju stana. Tako da u stanu automatizirana rasvjeta, rolete, klima uređaj, ventilacija i ulaz u sam stan, automatizirane brave. Kad Tomislav ode na posao, u akciju stupa usisivač robot koji stan održava čistim. A prije povratka s posla, putem aplikacije može se uključiti grijanje ili hlađenje kako bi sve bilo spremno kad se Tomislav vrati kući. I to nije sve. Alexa, turn on dining pantry. I kad smo otkrili sve skrivene tehnologije u ovom stanu, zanimalo nas je zašto Tomislav zagovara automatizaciju. Poante povećanje kvalitete života i nekakve praktičnosti cijele priče. Znači da vi, karikiram, možete automatizirati da vas jutro budi kada stan, da se podižu rolete, da vam se pokreće muzika, ili kad dolazite doma možete ukinuti klima uređaj tako da vas dočeka hladan stan ili ventilaciju itd. Znači, prvenstveno povećanje kvalitete života i nekakve komoditete. A nakon tehnologije, vrijeme je da se prebacimo na dizajn. Većina je namještaja rađena po mjeri, neutralna, a prostorom dominira parket od američkog oraha. Upravo je time u ovaj dom unesena toplina koja čini protutežu visokoj tehnologiji. Usto, u stanu smo primijetili i neke hrvatske dizajnerske komade. Ali kako je ovaj stan sa američkim orahom startao, tako je po zahtjevu klijenta i ova vješalica napravljena. U stvari, kad je završena i kad je napravljena do kraja, mi smo se totalno oduševili jer taj američki orah joj daje još jednu posebnu notu. Savršeno se uklopila u ovaj stan. Koda je ono, stan rađen po vješalici, a ne vješalica po stanu. U dnevni se boravak idealno uklopila podna svjetiljka Urban. Namijenjena je da nije samo lampa koja stoji negdje osvjetljava određeni prostor, nego je ona onak pomična. Znači možete je staviti na bilo koje mjesto, ima neku ulogu polustatue. A sav metal je ono moćan, a drvo daje određenu toplinu i ta rasvjeta koja diže to drvo još na određeni nivo. Ono što Dis produkt čini drugačijim od ostalih proizvođača je to da klijentima dopuštaju da sudjeluju u nastanku proizvoda, jer vrsta drveta, ali isto tako i boje metala, mogu se prilagođavati određenom prostoru. Upravo zato i namještaj i sitni detalji u prostoru poput zdjele, stalka za butelje vina i zidnog sata čine onaj detalj koji je ovom interijeru baš trebao.